Volim stvarati novo i volim kad se nešto novo dešava i valjda zato i tak radim te nove, nove prostore, mislim novo stare, nebitno mm -hmm. je razraditi neku staru ideju, naprosto uživam u svemu novom i svaki dan nešto novo smislimo. onak ako ne na dnevnoj, na tjednoj bazi uvijek imam neku, e mogli bi. Mm -hmm. I onda sad nešto naravno, vod, pričali smo o tom na početku, nešto se naravno izrealizira, ne, nešto bude totalni pijasko jer nema, ne znam, ili isplativost ili bilo šta, ali ja i dalje. I onako sam kao, nemojte me opterećivati sa financijskim dijelom, ajmo mi u kreativnom, da vam nećemo preživjeti, to šta ti je. I tako, stalno neka kreativa, ali nekak ide to sve. Kakva si liderica i menadžerica? Mm znam, moji kažu da sam ok, baš zato što nisam nikad nervozna, stvarno nisam i nikad nisam digla ton na nikoga i uvijek imam teo varijanta, bit će sve ok, makar kažu da sam dosta onako kritična, aha. da dosta tražim, da jako rijeko, redko pohvalim, ja kažem to nije istina. Ja smatram da ja pohvalim samo ono kad vredi pohvala neka i onda onako pobjedonosno kad nego pohvala, aha jeste čuli, <laughs> vredi pohvala, znači neko je zaista odradio sjajan posao. Ne, ja mislim samo da dosta tražim, Uh -huh. Da dosta tražim zato što nekako im dosta, dosta dajem daješ. i onak dosta tražim, ali nikad ono um, uvijek fino onak nekak pokušavam od nekog hmm, Da li bi ti to, molim te moga, onak upucavam se sa, sa nekakvim čokoladicama i tako dalje. Ozbiljno. <laughs> da, ono, ovisno kome i kako onak neki puta moraš onak pa me mm. nekoga pa čekaš pa da li bi slučajno još ti moglo valiti još jedan projekt. <laughs> <laughs> A jesi li uh, kritična prema sebi? Pa jesam i nisam. Kako u kojoj fazi sam? Neki dan mislim da je sve super, ali znači nemam ja sad feeling, ono sad ja sam nešto napravila, nešto Stvarno ne, onako uopće uh -huh. mi to nebitno. Kako jedan projekt završi, tako kažem u svojoj vedrani, to mi je zaista jedna sjajna kolegica koja me prati već dugi niz godina. I ja njoj svaki puta kažem, ti i ja stvarno nismo normalni. Znači toliko toga smo napravili, mi valjda onak nemamo vremena do doslovno ko ti i ja sad kažemo cheers. <laughs> i stvarno naknajemo za nešto nego mi onak e ovo smo završile e a sutra sutra ćemo napraviti ovo ovo i ono onak to je možda malo problem stvarno mm -hmm. a reci mi Evo, sad sam da jesi o, <laughs> još jednom da ćemo. reci Vruće mi, mi je. M, što se tiče tvog privatnog vremena i odmora. Je li uopće isključiš posao u iti jednom trenutku ili se stalno nešto vrzma po glavi i događa? Je li odvajaš taj posao od doma? Kako to funkcionira? Pa se načinom da A sad kako sam starija, no, sad mi je glupa reći koliko godine imam, da onako u zadnjih možda pet godina više odvajam vrijeme, ali ne, nekako uvijek... Ja mislim da s tim poslom kad ti baš odlučiš raditi posao, kad, ne, ne kad odlučiš raditi, kad imaš sreće da radiš posao koji voliš, E, onda naprosto ne postoji radno vrijeme, nego, ne znam, ja uzmem laptop i meni sad nije da li je to nedelja na veče, meni je to, ja sam ga otvorila, pogledala mailove, proslijedila nešto, to mi je kono, ono, ne znam, otišla sam pred zube. Mm -hmm. Ali načela se više nije da se, ko prije, prije se nisam stvarno znala od Moric. Prije sam samo radila, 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 nekako, ili se s vremenom malo umoriš, ili si nekako postaješ, nekak imam da sam s vremenom postala mirnija, ali dalje imam ja svoju energiju, mm -hmm. ali nekako sam mirnija u varijanti da volim vikende, prije stvarno, prije sam samo radila, sad zaista volim taj vikend.